Dobra večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. Na naš broj telefona 060-500-501. I večeras imamo, nadam se, dvije zanimljive teme. Prva je tko smije, tko ne smije u politiku. Naime, članak 90. recimo Zakona o sudovima govori da sudac ne smije biti član političke stranke niti se baviti političkom djelatnošću. E sad, kako je jedan od sudaca u Republici Hrvatskoj najavio svoju kandidaturu na izborima, i to za Europski parlament, a izbori i obično kandidiranja uključuju formiranje liste kandidata, prezentiranje političkih stavova i kampanju koja nije politička djelatnost ili je? Postavlja se pitanje, tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao? Što je s pravom birati i birati, biti biran? Ili neke dužnosti ne bi smjele biti ni malo politički aktivne? Treba li i kako reagirati na javni politički angažman, recimo vojske, policije, klera, liječnika, učitelja, novinara, bivših zatvorenika, bivših osuđenika? Za vrijeme obavljanja posla ili tek kada to oni nisu, recimo kada su u mirovini. Gdje politici nema mjesta ili bar ne bi smjelo biti? U Hrvatskoj, naravno. 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Večerašnja druga tema, povratna naknada za pet boce. Ministarstvo zaštite okoliša trebalo bi u ožujku u e-savjetovanje poslati izmjene pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu u kojima će jedna od važnih stavki biti povrat naknade za boce mlijeka i mliječnih proizvoda, koja, mislim, ministar Zmajlović ukinuo pa je onda dao malo više prostora zaradi mljekarima. Je li ispravna odluka ponovo uvesti povratnu naknadu za pet boce mlijeka i treba li to kupce opteretiti skupljim mlijekom? Kome je u interesu ponovno uvođenje? Razvrstavate li vi plastiku, metal i papir, što je s biootpadom? Predajete li redovito pet boce ili ih prepuštate nekome drugome? Što je zapravo iza te povratne naknade za pet boce? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Da, ovo je stav Mreže TV. Idemo na našu prvu temu, tko smije, a tko ne smije u politiku, nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Večerašnja prva tema, tko ne smije u politiku, tko bi smio u hrvatsku politiku, tko ne bi smio zapravo biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao. Što mislite? Što je s pravom birati i biti biran? Pa onda neki ljudi, samo zato što rade određene poslove, ne smiju biti birani. Ili neke dužnosti ne bi smjele biti ni malo politički aktivne. U Zakonu o oružanim snagama, u Zakonu o policiji, u Zakonu o sudovima ima vrlo zanimljiva stavka da članovi, znači, vojske, policije, profesionalni vojnici, policajci, suci ne smiju biti članovi političkih stranaka niti se baviti političkom djelatnošću. Ili to moraju itekako dobro kriti i ne pokazivati u svakodnevnom poslu. E sad, znate ono, treba li i kako reagirati na javni politički angažman vojske, policije, klera, liječnika, učitelja, novinara za vrijeme obavljanja njihovog posla? Ili tek kada to oni nisu?
Znači, kada više ne rade taj posao, onda mogu, na primjer, recimo, odu u mirovinu. Postavlja se pitanje sa osuđenim kriminalcima, ljudima koji su zbog određene kriminalne djelatnosti bili osuđeni pravomoćno u Republici Hrvatskoj. Ili opet, recimo, ratni zločinci. Znači, ljudi koji su bili osuđeni zbog ratnog zločina u Republici Hrvatskoj. Ko bi smio, a tko ne bi smio ući u hrvatsku politiku i gdje politici nema mjesta ili bar ne bi smjelo biti, po vama? 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovemo iz Splita. Evo ovako. U politiku ne bi smjeli ići. Lupeži, izdajice, podanici i ovo što ste rekli, ljudi poratni i oni zločinici. A kako ćemo znati da su lupeži, izdajice? Nek se oni sami nađe u kojoj su orbiti. Hvala lipa i Bog. Hvala lijepo i vama, živjeli. Treba li zapravo biti glavna stvar za ulazak u politiku glasovi građana koji će ocijeniti u redu, mi želimo tog i tog čovjeka, tu i tu ženu, te i te organizacije podržati sa svojim glasovima ili ne želimo podržati ili jednostavno ih ignorirati pa onda oni više ni nemaju političkog utjecaja. Ili bi taj javni prostor i politička aktivnost trebala biti strogo, baš strogo zakonom određeno tko bi smio, a tko ne bi smio govoriti o politici ili kako smo mi svi politička bića i ono, imamo pravo birati i biti birani. Kako to kod vas djeluje? Kako vi razmišljate o tome? 060-500-501. Halo, dobro večer. Da vas čujemo. Treba li i kako reagirati na javni politički angažman, recimo profesionalnih vojnika, policajaca, svećenika, liječnika, učitelja, novinara. I onda idemo u drugu krajnost. Ljudi koji su... Halo. Dobro večer. Dobro večer, šarmantni gospod. Izvolite, slušamo vas. Pa svi smo mi homo politikus, ne? To je jasno. I muški i ženski. Znači, svak treba se uključiti u politiku. Znači, vi smatrate... Ko je taj ko određuje ko se smije uključiti u politiku, ko ne smije? Ko je taj, gospod? Ko je taj sudac koji određuje, kada ne smije se crkva, svećenici, mještanska politika, vojska, policija, sudstvo, pravosuđe, DORH? Ali imamo zakon, dakle u zakonu o oružanim snagama... Ko donosi, gospod, taj zakon? Pazite, gospod, to je velika zamka. Znači, sudstvo, DORH, policija, vojska, oni su sila represije. Ko njih bira? Znači, oni su van sustava, njih ne bira narod. Znači, oni su van demokracije. Znači, Hrvatski sabor bira narod. Ne. I kod ko tamo većinu dogovori ima izvršnu vlast. Ko bira? To su zamke ovih nevjernika, bezbožnika, gospodi. Znači, svako treba uključiti u političku, osobito svećenici i crkva. To su zamke nevjernika, bezbožnika, masona. Hvala vam lijepa za vaše razmišljanje i za vaš stav. Halo. Dobro večer, Marica. Dobro večer i vama. Pa recimo, šta kad vas suci, recimo gospodin Kolakušić hoda po štandovima, ne znam šta, sudac je prvo i prvo ne smije uopće biti, može jedino da ne bude na sudu, pa nek ide u politiku. Evo, po zakonu ne smije tako iznositi dok je sudac. A on priča priče za malu djecu. Već godinu dana, dvi, priča, a prvo i prvo sudac je, onda ne treba lagat, već treba istinu govoriti, zna i sam da ne može se baviti politikom sada dok je sudac. A je li to bavljenje politikom ako on govori u interesu naroda? Pa šta govori u interesu naroda? Pa nije on baš za svaki narod. Pa on je isto radio na nekim slučajima koje nije riješio, riješio je za nekoga drugoga, a ne za narod, za maloga čovjeka. I šta priča da dođe i da bude na vlasti. Evo, to priča, on će sam financira. Pa i on kao sudac imaju male plaće za radio toliko novaca. Ja se ispričavam, mislim da je on naveo da će njegova gospođa ga financirati. A da, gospođa, pa eto, di mu gospođa radi da ima tolike milijone da ga financira. I ne trebaju vam milijoni za to. Hvala vam lijepa, Marice, za vaš stav. Dakle, gospođa Marica kaže, nikako, ni pošto, ni u kom slučaju, prestani biti sudac, pa se onda bavi politikom. Halo, 060-500-501. Tko ne bi smio biti javno politički aktivan
i obavljati svoj svakodnevni posao. Koje, po vama, funkcije ne bi smjele biti politički istaknute obojane? Halo, dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Dobar večer. Živjeli. Ova gospođa prije mene izgleda da se probudila iz sna sada. Hvala. Hvala i vama. Nije tema gospođa, pa ne znam što bih trebao reći. Tko smije, a tko ne smije u hrvatsku politiku? Tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao? Ili, ako ćemo reći da smo političko biće, što je sa onda onim pravom birati i biti biran? Ili neke dužnosti ne bi smjele biti nimalo politički aktivne, barem ne javno. Halo, 060-500-501. Da čujemo vaš stav, izrecite ga jasno i glasno. Meni je prvo napalo na pamet, dakle, i vojska i policija, znači i zakon o oružanim snagama i zakon o policiji, kao i zakon o sudovima, govori da članovi ne smiju biti politički obojani, niti se baviti političkom djelatnošću dok su aktivni u svome poslu. E sad, znate ono, bila je cijela jedna povika na svećenstvo koji su itekako bili angažirani i koji su cijelo vrijeme govorili koliko otvoreno, koliko objektivno, koliko subjektivno, nije moje da sudim, ali su neki ocijenili da nije baš primjereno. Drugi su rekli da je sasvim primjereno govoriti jer su dio naroda. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Ovdje Toni iz Rijeke. Živi li Toni? Slušamo vas. Hvala također i gospodin Vicko, kako vas zovemo. Je. Pa tema je dobro pogođena i pametno je razmišljati o njoj. Ali je potrebno pametno razmišljati, a ne nekakvom nervozom i uzbuđenjem. Ako bismo se osvrnuli na suca Kolakušića, on je rekao da ako bi bio izabran u Europski parlament, da bi dao ostavku na radno mjesto suca Trgovačkog suda u Rijeci. Dakle, on se ne bi kao sudac bavio politikom. A nadmetanje je ipak, izbori su nešto drugo nego bavljenje politikom i neko nastojanje prema nekom cilju. Ali ja bi to malo drugčije rasporedio. Po Ustavu, kad se svi pozivamo na Ustav, naša vlast se sastoji od trodiobe vlasti. Imamo zakonodavnu vlast, to je sabor, izvršnu vlast, to je vlada, i sudbenu vlast, to su sudovi, pravosuđe. E sad, nije ni najlogičnije da u zakonodavnoj vlasti bude što više sudaca, dakle pravnika, dakle stručnih osoba za to područje donošenja zakona. Ovako nam u Saboru zakone donose velikom većinom laici koji zapravo ne razumiju što su napisali i odlučili i onda svake godine mijenjaju zakon. Pogledajte stečajni zakon, on je valjda već 20 puta promijenjen. A da ne govorimo o zakonu o parničnom postupku, o kaznenom zakonu, zakonu o kaznenom postupku. Dakle, ima logike. Možemo usporediti sa doktorom. Kako doktori mogu biti saborski zastupnici, a suci ne mogu? A doktori zadržavaju pravo na prigovor savjesti. Ne, nije to baš tako jednostavno. Ali ja bih se ipak držao kriterija. Svi smo jednaki pred zakonom. To je članak 14 Ustava Republike Hrvatske i ne pravi takva ograničenja. A potvrdio bi ono što je prvi slušatelj rekao, kriminalce, bandite, zlikovce, ne znam, bolesne ljude, umno, tako kažem, njih treba jednostavno onemogućiti da se politikom bave. Hvala vam na sve. Hvala lijepo i vama, Toni. Živjeli, pozdrav svima u Rijeci. Slažete li se s gospodinom Tonijem ili mislite da mora postati određena onako klauzula gdje javno politički aktivan život nije dopušten? Halo, dobra večer. Dobra večer. Dobra večer. Izvolite. Dobra večer. Izvolite. Znate kome bi trebalo zabraniti? Političarima i lopovima. Naprimjer, naši su prodali, Pušićka je prodala rakete ISIL-u. Izgubili smo u Siriji, to nema na dnevnom redu, nigdje polja naftna koja su naša.
A zatim, kod privredne katastrofe, ima prijeki sud i ubije se. 64. sam bio u Zagrebu, poplava, bilo je ubijeni. A šta se je dogodilo ovoj, što je zovu Sataraš i Vrdoljaku? Ništa. Svaki dan je na televiziji. Ne znam o čemu vi tako ali strogo i snažno, ali vrlo zanimljivo. Zar ne? Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobra večer. Dobra večer. Izvolite. Po zakonu svaki državljanin Hrvatske može birati i biti biran. Hvala lijepo. Hvala lijepo i vama. No, u zakonu o oružanim snagama, kao i u zakonu policije, ako je neko aktivan vojnik, iako je recimo na nekoj višoj funkciji u vojsci, on se ne smije baviti političkim djelovanjem za vrijeme svog radnog vremena ili u slobodno radno vrijeme ne može isticati to što je. Isto tako i policajac, ali i zakonski kaže i sudac. E sad, znate, ako se kandidirate na izbore koji uključuju formiranje liste kandidata, prezentirate političke stavove i kampanju, je li to politička ili nije politička djelatnost, bez obzira na izbore ili predizbore? Što je ta politička djelatnost? I tko se bi smio, a tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao? Ili, što kaže isto tako gospođa, molim lijepo, pred zakonom smo svi isti, imamo pravo birati i imamo pravo biti birani. Ima li nekih ograničenja, ima li nekih zbilja stvari koje se ne smiju preskočiti? Dobra večer! Dobra večer, gospodin Ćković. Mirjana iz Zadra. Pitanje ste dobro postavili, ali u Hrvatskoj su se događala uvijek čuda. Nama je četnik Stanimirović bio u našoj politici i u našem Zagrebu. Ne razumijem zašto ste čovjeka nazvali tim imenom. Znate ono, koliko god, ali nije primjereno da vi ovako njega nazivate u programu i onda ja kažem, znate, mogu dobiti jezikovu juhu zato jer nisam vas isključio iz programa, nisam vas naružio i moram se ograditi od ovakvog stava. Nemojte optuživati ljude i nazivati ih raznim imenima ako oni nisu ovdje prisutni ili ako, znate ono, nemate čvrste, snažne i odvažne dokaze koje onda možete jedino na sudu. Ovo nije sud i ovdje nije prozivka. No, hvala vam lijepa za vaš stav. Dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Kako to čelnik jedne stranke osuživa za lopovluk a u Saboru je? Je li odslužio kaznu? Pa pitajte ovoga što auta ima manevre po autima. Pa je li on bio osuđen za to? Je li odslužio kaznu? Kako mislite da nije? Pa skroz ga dave u Saboru da je bio osuđen za to. Da je kažete fone kravo. I mislite da to nije u redu da čovjek koji je osuđen zbog nekog kriminalnog djela bude u... A šta? Jel vi meni tvrdite da u Saboru trebaju lopovi biti? Ne, ja sam pitao, jel vi smatrate da oni ne bi trebali biti u Saboru? Pa, ako vi smatrate da lopovi trebaju biti u Saboru, onda je to vaše mišljenje. Moje stav je da ne bi trebali biti. A drugo, ovaj čovjek što je bio u logoru, šta znam, navukao je pite iz pipa i u Saboru isto. Je li i on treba po nekakvim regulama biti ocjenjivan ili... Pa on bi trebao ići na psihijatrijsko vještačenje. Hvala vam lijepa za vaš stav. Gdje su granice? Tko bi smio, a tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao? Je li prolaze liječnički, prolaze li psihijatrijski test naši kandidati koji dolaze na izbore, koji se bave politikom, trebali i kako reagirati na javni politički angažman nekih profesija? Osuđenih ljudi za kriminal ili za čudoređe ili za ne znam što, recimo za ratne zločine. Što je s ljudima koji Hrvatski sud je osudio da su bili ratni zločinci, da su nešto počinili van zakona i zbog toga su odslužili određenu količinu zatvorske kazne i sada se žele, recimo, politički angažirati. Je li to u redu po vama ili nije? Treba li i kako reagirati na javni politički angažman? Koga? I reći mu... Mogu ja svoj sam da kažem?
Slušamo, gospodine. Mozes, Mojsije je prorok. I za židovski narod je i danas najvažniji prorok. On je izveo židovski narod iz egipatskog ropstva, more se otvorilo. Bio je glavni političar. I čudac bio. A ima je pametna punca Jitra. Jitro kaže, zete moj, pa ne meš ti biti političar i čudac i ko je komu ukra kokoš. Kaže, nađi desetnike, stotnike, pedesetnike. Pa ti samo krupne stvari radi. Koju ti je malu pritiska. Znači, političar i čudac trebaju biti nokati meso. Znači, to se piše u Svetom pismu. I sad to izmislio, gospod. Šarmantni gospod. Znači, politika, sudstvo, policija, vojska, to sve mora biti politička. Hvala vam lijepa, gospodine Grgo, za vaš stav. Zanimljivo viđenje, zar ne? 060-500-501. Halo! Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Zvonko na telefonu iz Zagreba. Živjeli Zvonko. Svugde u svijetu čovjek mora izvršiti jednu radnju da bi bio plaćen za to. Ako ne izvrši tu radnju u korist zbog čega je plaćen, onda gubi taj položaj. Naši političari prave štetu narodu i dalje ostaju na poslu. Mijenjaju samo pozicije. A običan radnik ne dobije plaću koju je zaradio, kao što su radnici brodogradilišta. Brodogradilišta su nekada se održavala u starom sistemu. Sada se ne mogu. Čitava hrvatska privreda je uništena, a to je kroz naše političare. E sad trebamo sami znati koji, jer to vidimo, to čujemo, samo nema niko hrabrosti da ode na Markov trg i da im kaže ime. A je li na Markovom trgu, je li na Markovom trgu Zdravko mjesto za to? Zvonko. Pardon, Zvonko. Znate ono, mislim, je li mjesto tamo ili na izborima? A čujte, izbori to, stvarno, nismo još dorasli tome da znamo koga bi trebali birati. Hrvatski narod bi trebao stvarno znati kako birati svoje predstavnike. Pa nemojte tako, mislim, ljudi su svjesni. Pa, otprilike tako, gledajte, u drugim vladama, u drugim zemljama, kriminalci ne mogu ostati u vladi. A kod nas pravosuđe štiti, jer vrana vrani oko ne kopa. I to se kod nas dešava. Naša država je propala. Ma nije. Biće. Ma nije, neće nikada. Sa ovakvim... Ja sam jako uzbuđen, znajete. Nemojte, Zvonko, sam polako. Ne mogu drugačije, jer to je tema o kojoj bi se moglo puno pričati. Samo da se ljudi ne usude i nema mjesta. Jer sve što se u javnosti govore, to se samo stavlja u, kako se kaže, celofan papir, pakovanje. I svi počno govore o tome. Hvala vam lijepa, Zvonko, za vaš stav. Halo, dobro večer. Trebalo bi biti nekakvi cenzusi da političar odgovara materijalno i tehnički za određene greške ili samo će imati političku posljedicu, smijenit će ga, maknut će ga s te funkcije, neće dobiti izbore u sljedećem turu i gotovo. Tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao u Hrvatskoj? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jel se čujemo, gospodin Visko? Da, slušam pozorno. Poštovanje, gospodin Visko, ovdje Maj Kale sa Otok Žilja kao jedan od najvećih stručnjaka za kazinsku industriju. Znači, ne bi se baš puno složio sa ovim našim ljudima, jer ja živim već 35-40 godina u Las Vegasu i vratio sam se 93. u Republiku Hrvatsku. I ne bi se složio sa mišljenje naših ljudi što se tiče političara. Ko smije, ko ne smije biti u politici. Ja bi to ocijenio na jedan drugačiji način. A način je ovaj. Ja smatram da u politiku ne bi smio ući čovjek koji prije tog političkog ulaska nije napravio ništa. Ni za sebe, ni za svoju obitelj, ni ništa nije stvorio.
Ako je on preko političkih tih stranaka ovog onog, to svi otprilike znamo, livo desno, došao do toga, on ne može ništa napraviti ni za našu državu. Znači, njemu se treba gledati njegov background, njegov prošlo šta je on stavio, da li je on napravio barku, brode, izrezao bilo šta od pilane do bilo čega da on stvorio u životu. Ako vi uzmete naše političare, oni ne mogu zabiti bruku u drvo, a kamoli stvoriti nešto za nas kao građane. Znači, u Americi ne morate vi tako lako doći do političara ukoliko je vaša pozadina nije intelektualna, ekonomski ste sposobni, od pokojnog Reagana do Clintona, to su sve bili vrhunski ekonomski stručnjaci. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja mislim da smo mi na pogrešnom putu. Nismo valjda. Jesmo, jesmo. Mi moramo prvo sagledati koliko tih političara imamo u Saboru i u tim institucijama, a koji su pod istragom. Tu dođemo posla koliko hoćete sa tim našim političarom. Uzmite samo Bandića i Kramara i ostalo braću. Ali gospodin Bandić je i bio pod istragom kada su ga građani izabrali. Pa i ovi ljudi, ovi. Znači može on raditi šta hoće, jel? A čekajte, znači građani su ti koji ocjenjuju hoće li biti netko gradonačelnik ili ne, zar ne? Gospod, ako sam ja pod istragom, ja vam brzo čuzi završio. A on? Hvala vam lijepa za vaš stav. Tko bi smio, a tko ne bi smio biti javno politički aktivan i obavljati svoj svakodnevni posao, čuli smo vaša razmišljanja, vaše stavove. Večerašnja druga tema možda se čini manje važnom, ali povratna naknada za 5 boce je jedna od vrlo zanimljivih tema. Ministarstvo zaštite okoliša trebalo bi u ožujku u e-savjetovanje poslati izmjene pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu u kojima će jedna od važnijih stavki biti povratak naknade za boce mlijeka i mliječnih proizvoda. Proizvođači mlijeka kažu morat ćemo povisiti cijenu mlijeka. Iz Ministarstva zaštite okoliša kažu zašto? Pa mi onako ćemo vama refundirati sve troškove jer ljudi će davati ambalažu na otkup. Je li ispravna odluka ponovno uvesti povratnu naknadu za 5 boce mlijeka i treba li to kupce opteretiti skupljim mlijekom? Kome je u interesu ponovno uvođenje praktično povratne naknade za 5 boce mlijeka? 50 lipa. Nakon reklama, budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Večerašnja druga tema je povratna naknada za 5 boce. Molim lijepo. I dok građani pozdravljaju tu akciju Ministarstva zaštite okoliša koja će staviti u ožujku u e-savjetovanju izmjene pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu, u kojim će jedna od važnijih stavki biti povratak naknade za boce mlijeka i mliječnih proizvoda,
Proizvođači mlijeka negoduju i najavljuju poskupljenje. Povratnu naknadu, naime, proizvođač plaća Fondu za zaštitu okoliša, da bi je potom naplatio od prodavača, a on od potrošača. Povratom boce potrošač novac vrati, a prodavač ga naplati od fonda. Zato će, kažu proizvođači, oni morati povisiti cijene mlijeka za iznos naknade. Za razliku od 50 lipa koji bi proizvođač platio više na tu razliku, bi poskupilo mlijeko i sada kada gledamo povratno, sve ovisi o potrošaču. Da li će on tu bocu vratiti u sustav ili ne, rekao je Dalibor Janda iz udruge Cromilk. U istom pravilniku uvela bi se i naknada za povrat manje ambalaže od 0,2 litre. Tu odluku pozdravljaju ugostitelji koji najviše s takvim bocama i rade, a od ministarstva traže ukidanje limita na broj komada povrata ambalaže. Ne može nas se stavljati u isti koš kao i građane domaćinstvu, jer oni skupe 40, 50, 60 boca, recimo, kroz određeni broj dana, kaže, to je nama zapravo kvota, recimo, za jedno prije podne. Da. Franc Letica, predsjednik udruge udruženja ugostitelja Zagreba, pozdravlja ovakvu vraćanje ponovo naknade za 5 boce, i to ove od 0,2. Pitamo vas, ako razvrstavate plastiku, metal i papir, što je s biootpadom? To vi će raditi, je li tako? Predajete li vi redovito 5 boce ili ih prepuštate nekom drugom? Je li ispravna odluka ponovo uvesti povratnu naknadu za 5 boce mlijeka i treba li to kupce opteretiti skupljim mlijekom? Kome je u interesu ponovno uvođenje ovakve naknade? 060-500-501. Izvolite. Halo. Dobar večer. Čujemo vas. Halo. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. Gospodin Vicko, vi ne bi trebali uopće voditi tu emisiju. Dajte, pustite, gospođo. Vodite, da. Uopće nemate veze o temama koje govorite. Dobra. Ili bi trebali ići u Kukuriku opet onu emisiju, a rekli ste da radite i na radiju. Znači, vi oduzimate nekome posao, radite dva posla, a borite se i podilazite političarima, a radite dva posla, a oduzimate nekome od usta jedan posao. Jeste vidli to? Znači, vratite se lijepo na radio i bit će sve u redu. A onaj gospodin što vodi drugi, ona je pravo upućen i on je politički potkovan i na sve načine, a vi niste stvarno... Ja zbilja stvarno nisam politički potkovan i ja nisam podoban. Jeste to rekli? Vi ste bili samo, niste bili u vojsci direktno, nego ste bili tamo negdje na nekim stražama i šta to je javna tajna. Jeste. Pa vidite, gospođo, meni je jako drago da vi znate moj život. Jel mi znate možda i krsno ime? Znam. Ajde, recite ga. Jel znate sve? Sve ja znam, zato što sam studirala tri fakulteta i sve sam podobno. Vi ste studirali tri fakulteta, lijepo od vas. Odlično. Hvala vam lijepa što ste potrošili određeni broj impulsa na mene. Meni je to jako drago i hvala vam lijepa što jačate moj ovaj drugi posao. Halo, dobro večer, 060-500-501. Zbilja čovjek pita, kako može čovjek koji pojma nema u politici postavljati nekakva politička pitanja? I kako to, i po čemu se zna da ja podilazim političarima? Što je meni jako zgodno. Vratimo se mi na našu večerašnju drugu temu. Je li ispravna odluka ponovno uvesti povratnu naknadu za 5 boce mlijeka? Treba li to kupce opteretiti skupljim mlijekom, kako kažu proizvođači? I kome je u interesu ponovno uvođenje takve naknade? 060-500-501. Izvolite, izrazite svoj stav. Dobar večer. Dobar večer. Znate, ja mislim da u politiku ne smiju oni koji nemaju čisti moral, koji su se okoristili i napravili štetu državi i narodu. Treba ih sve javno prokazati. Ja se ispričavam, gospođo, ali večerašnja tema je zapravo tko ne bi smio biti u politici, a raditi svoj posao. Znači, govorimo o ljudima koji su već sada u službi države. Pa ne,
Da, pa ne trebaju biti u politici ako radi svoj posao, onda nek radi posao, a ne na dve strane, a niti jedna nije ispravna. I mislim da bi ipak trebalo postaviti ozbiljnije stvari, kao i policija koja ne bi smjela biti nigdje angažirani osim u svom poslu. Sudstvo također. I treba biti velike odgovornosti i da plaćaju onog što naprave štetu, a ne da se obogate i odu sa svojim milionima, a narod kopa po kantama. Hvala vam lijepa, gospođo, za vaš stav. Halo? Dobro večer. Dobro večer i vama. Trpi mi reć, da znam se zove ova gospođa što ima tri fakulteta. Da znam da će i četvrti. Pa i to je u redu, slušamo vas. Četvrti, ova gospođa prije što je nazvala da ima tri fakulteta. Nek se obrati Tarzan, Tarzan će dati četvrti. Lijep pozdrav. Bog živjeli. Hvala vam lijepo. No. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Gospodin Vicko. Molim. Jako mi je žao što ona profesorica sa nekoliko fakulteta onako se ponaša. Zašto? Vjerovatno ima nekih psihičkih problema. Nemojte, gospođo, tako. Ja se ispričavam, gospođa ima pravo reći svoj stav i ona si ga je lijepo rekla. To što nema veze s temom, to je druga stvar. Nemojte sada uzimati nju na zub, ona je rekla svoje. Na kraju krajeva ima to pravo. Je li ispravna odluka ponovno uvesti povratnu naknadu za 5 boce? Što vi kažete? Ne znam. Ne, vi bacite tu ambalažu gdje? U spremnike za 5 boce ili što? 060-500-0501. Ima jako puno plastične ambalaže koja se odlaže bez naknade, ali proizvođač tu ni ne stavlja tih 50 lipa u naknadu, pa onda mu ministarstvo ne može refundirati. Ali, gazirana pića, voda, evo sada i mlijeko, bili bi vrlo kvalitetno obrađeni i te boce bi kao takve se mogle vratiti za 50 lipa naknade. Dobar večer. Dobro večer. Izvolite. Ja vas molim, ne znam, imam... Halo? Slušam vas. 5 boce ponovo vratiti, jer je to sprečavanje zagađivanja okoliša. A ne bi trebalo poskupiti mlijeko tih 50 lipa? Ne poskupljuje, nek on vrati nazad. Ništa to ne poskupljuje. I znači, jedini pravi razlog je da se ne zagađuje, jer ljudi onda tih 50 lipa poštuju, stave ono sebi u kasicu, u džep i riješe prirodu velikih problema. Tako je, hvala. Hvala lijepo i vama, živjeli. Evo, vrlo zanimljivog stava. Halo, dobro večer. 060-500-0501. Proizvođači kažu, za razliku od 50 lipa koje bi proizvođač platio, više za tu razliku bi poskupilo mlijeko. I sada kada gledamo povratno, sve ovisi o potrošaču. Da li će on tu bocu vratiti u sustav ili ne? Iskustva govore da se boce itekako vraćaju. 50 lipa nije mala stvar, a kada se skupi toga više, da pače, mnogi imaju... Dobra večer. Gospod Sanomantni. Trpi Mirevickoviću. Meni je jako drago da se 5 boce vraćaju i 50 lipa, jer hrvatski narod je u siromaštvu i sad da mamo obogati. Ne. Samo 4 miliona ljudi, sve stenje u siromaštvu, jadi i bijedi. Parez ima 11 miliona, 90% živi dobro. Moskva ima 13, većina dobro živi. Istanbul ima isto 13, 14. A mi bogatstvo imamo svi ti gradova 100 puta više. I meni je jako drago, gospod, da se ove 5 boce, 50 lipa, da i mi obogatimo bogati Boga. Ja bi Boga mi riknem, gdje je gospodin Bog da dobra vina, ja sam napravio prilosti Božjoj,
Boga mi infrakci, inzulti zrak, Boga mi. A hvala Bogu, ali ja mislim da ne mre ovako dugo, gospodine. U ovoj godini mora nešto pukniti. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, nitko se još nije obogatio, iako ima nekih ljudi koji prave veliki biznis s tim. Mora se priznati, imaju ono razvrstavanje, pa onda logiranje, lobiranje, njima se ostavljaju pet boce, to mora se priznati, vrlo kvalitetno rade. Neki od toga imaju, ne mogu reći džeparac, ali zanimljiv prihod s jedne strane. S druge strane, treba govoriti o mladima koji moraju uvesti to kao normalno ponašanje. Pet boca, izvoli, vrati, dobiš svojih 50 lipa i onako si ih platio već pri kupovini proizvoda. Ili je li ispravna ta odluka ponovno uvesti povratnu naknadu za pet boce mlijeka? Ili vi to smatrate tako? Opet udar na hrvatski budžet. Dobar večer. Dobro večer, gospodine Vitroviću. Ja na prvu temu. Slušamo, gospodine. Ja bih zabranio da se bave politikom oni koji su bili u policiji za one vlasti, to je sudbašima, koji su izdavali naše ljude, koji su radili kriminal i tako dalje. Zabranio bi da vode politiku i oni koji su bili zatvarani za ratne zločine, za krađe, za kriminal i tako dalje. Zabraniti politiku i onima koji su došli u Hrvatsku državu i koji vladaju danas, što je vidljivo, pa ovaj se iz poslušaja javlja tri puta. Koga plaća i kako može iz druge države. Ma nije, gospodine Luka, ne, ma, Luka, nije, Grgo vam je u Zagrebu inače. Ma ne, on je iz Bosne, zove gospodine. Ma nemojte reći. Pa šta je vama? Iz Posušja. Pa gospodo draga, pa on je u Posušju živi. Pa to su takvi ljudi, da pogledajte ko vlada Hrvatskom. Vlada i oni koje smo mi izabrali. Ma niste ja izabrali, mi, oni su sami izabrali. Sebe postavili. Nemojte tako, sad ono nismo mi izabrali, zato jer možda niste izašli na biralište i nisu možda vaši oponenti, ali to je tako. Znači, ono, uvijek se kaže na izborima izađeš, lijepo daš svoj glas, zaokružiš i to je to. To možeš napraviti ili se politički uključiti. Osim ako nisi, što kaže zakon, ono, ne znam, general, pukovnik ili tako nešto, u vojsci, ako nisi zapovjednik u policiji. Ne znam koliko smije obični policajac se baviti politikom pa ići na političke skupove. Opet, je li primjereno u uniformi ili ne, to jest odori. Je li liječnik smije zagovarati određene političke opcije na svome poslu? Recimo, ili učitelj. Znate ono, i učitelj govori djeci da po njegovom razmišljanju bi se trebalo raditi ovako, a ne onako. Evo, to su recimo pitanja koja su onako meni bila kada sam temu izabrao. Tko ne bi smio biti u politici aktivan, barem javno. A sad, vratimo se mi na našu drugu temu. Ministarstvo zaštite okoliša trebalo bi ovaj mjesec u e-savjetovanje poslati izmjene pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu. Što vi kažete o tome? Razvrstavate li vi plastiku, metal i papir, što je s bio otpadom? Jeste li već dobili svoju smeđu kantu? Predajete li vi redovito pet boce ili ih prepuštate nekom drugom? Dobro večer. Dobro večer. Znate kao, vi velite da bi mlijeko poskupilo. Nije ni sad mlijeko jeftino. 5 kuna najjeftinije, pa 6, pa 7. Ali ja uopće u tim flašama ne kupujem mlijeko, volim mlijeko. I nema veze koliko je, ali ja ne znam zašto uopće su ukinuli to, nekad se plaćalo. I jednostavno su ukinuli ti 50 lipa, ne znam zašto, sad bi ponovo uveli. Super, nek jesu, jer bude nekakav red negdje. Jer vidi za cestom, te su vrećice tu, to ljudi uopće nemaju nikakvog karaktera, niti si, ja ne znam. I stvarno ovi jadni ljudi koji prodaju mlijeko, oni imaju jako malo za mlijeko. Oni daju mlijeko po 2 kune, u dućanu je po 6, po 7. Oni imaju jako slabo dobitka na mlijeku. A mlijeko si ja ga volim. A može na prvu temu? Slušamo vas. Može? Znate šta, recimo kad se tiče o politiku. Stalno se priča da ima malo doktora po bolnici, malo doktora, fali doktora. Pa jednom doktoru je posla u bolnici, a ne u politici. Puno je njih otišlo u druge susjedne države. Pa su se opet vratili, pa opet su u politike.
Ja ne znam, ja ne znam, gledam i zanima me, sve me zanima uopće ta politika i sve živo. Ali ako je on bio u susjednoj zemlji, opet se vratio u Hrvatsku, opet je u politici. Njemu nije mjesto u politici. Ali to dođe u politiku, dobro, plaćica lijepo, sedi, mobite rukicama i super. Ne? To su takvi naši političari. Ja ne znam, uopće kaj s toga bude, kako bude. Kad to gledam, samo čovjek se razbija glavu bez veze. Ne? Hvala lijepa za vaš stav. Živjeli, laku noć. Dobro večer. Dobro večer, gospodin Vitko. Poštovanje, dobro večer. Ja, ja mogu nešto vas pitat? Možete. Recite mi, molim vas, gdje je vaš ured i vaše stajalište? U Kamenarki. Kamenarici. Pa recite, kako je to način tolike račune duple slati? Ja sam danas poruku poslala i dobila sam iz Bugarske menadžere. Troduplo naplaćujete. Pa šta je to? A ne znam, gospođo, mi imamo svog pružatelja usluga, ja s tim zbiljam nemam ništa. A gdje to dođe, gdje to? Kamenarka. Da. Pogledajte si na karti, znate gdje je Kamenarka? Prema Jakuševcu. Prema Jakuševcu? Da. Ali zašto se na telefon ne javljaju? Ko se ne javlja na telefon? Pa vaši tamo. Je, pa ne, ja ne znam. Je li to su ogromni računi, stavljaju troduple račune? Ne možete vi za sat vremena i 30 sekundi nabiti 800 kuna nekome. A nema šanse. Ne znam, ali pitajte svoga pružatelja usluge telefonije, neka vam pogleda račune. Ja, on je meni rekao da ja vas potražim i meni se javio, ja sam poruku slala, meni se čovjek javio iz Bugarske da je on klijent menadžer mreža. Zvao me večeras i to je to meni naplaćuje. Oni su ne vjerujem da ima, dakle, mreža TV, mislim da nema veze s Bugarima, ali nemojte ima me držati za jezik. Sve su stranci mreže uzeli i to je skupo i plaćamo stranu zvanje. Nitko vas nije tjerao da nazovete. To je prva stvar. A druga stvar, mislim da je broj ovdje u Hrvatskoj. Jel' tako? Koliko znam? Ne znam. Ali... Halo, dobro večer! Halo, dobro večer! Dobro večer, ja se čujemo. Slušamo. Ja sam Anja, vratila bi se, ako dozvolite, na prvu temu. Slušamo pozorno. U Ustavu stoji odredba po kojoj su svi građani pred zakonom ravnopravni. Međutim, kod nas zakona nema, odnosno ni oni koji su napisani se ne poštuju. I u svezi ovog prvog pitanja tko smije u politiku, ko ne smije, postavit ću jedno pitanje. Naš gradonačelnik Zagreba je, koliko je meni poznato, bio prijavljen za nekoliko različitih dijela. Između ostaloga je bio i u istražnom zatvoru. Međutim, on može biti u politici, a jedan sudac ne može. Ili, ne znam, tamo netko drugi i tako dalje. E, molim nekoga da mi objasni, ako je netko bio pod istragom, pa se i dokaže, a mi znamo kako se to kod nas dokazuje, da je nevin, on ne može više doći u politiku, ne može odlučivati. Mi smo država bez zakona i dokad će tako biti? Sve dotle dok ne potonemo potpuno na dno. Molim vas, odgovorite mi, ima li netko ko mi može objasniti za mnoge koji su krali, pljačkali, prodavali našu narodnu imovinu, šeću kao slobodni građani. I oni se mogu kandidirati. Jedan sudac ne može, molim. Ako sudac ili policajac ili ne znam jako samo,
bude izabran, on će svakako dati ostavku na svoju prvobitnu funkciju i radit će ono za što bude izabran. Dakle, ponavljam još jedan put, naprosto je da nije smiješno, da nije tužno, bilo bi smiješno kakvu mi kvalifikaciju pravimo. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. 060-500-501. Večerašnja prva tema, tko smije, zapravo tko ne bi smio biti u politici i raditi svoj posao, a s druge strane, povratna naknada za pet boce. Je li to više stvar ekologije, je li to više stvar discipline tržišta otpadom, smećem? Naknada za boce mlijeka i mliječnih proizvoda, mislim da je gospodin Zmajlović donio uredbu da se to više ne naplaćuje, no prodajete li vi, to jest predajete li vi redovito pet boce, prodajete ih natrag ili ih prepuštate nekom drugom? Razvrstavate li vi plastiku, metal i papir, što je bio otpadom, ili pravite samo smeće? Je li ispravna odluka ponovno uvesti povratnu naknadu za pet boce mlijeka, mliječnih proizvoda, te treba li to kupce opteretiti skupljim mlijekom, proizvodima? Kome je u interesu ponovno uvođenje? Je li to stvar ekologije ili... Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Gospodin Vicko, ja bih vam samo dala jednu informaciju. Ova gospođa što je zvala u vezi telefona, koliko je platila, broj telefona mreže je 6288700. Ako joj to što koristi, nek se zapiše. Točno. Evo. Ja vas lijepo molim. Je, evo, išli smo u eter. Je. Je, naravno. Dobro, hvala vam lijepo. Hvala lijepa i vama, živjeli, poštovanje. Halo, dobro večer. Mene je sram, ja nemam to, ne znam na pamet broj, imam zapisano. Pa onda kad mi treba, onda ja to listam i prepišem. Inače, eto, na pamet ne znam, sram je bilo, ali i rijetko zovem mrežu TV, to je istina. Halo, dobro večer. 060-500-501. I dok građani pozdravljaju ponovno uvođenje pravilnika o ambalaži i ambalažnom otpadu, proizvođači mlijeka negoduju i najavljuju poskupljenje. Kažu, za razliku od 50 lipa koje bi proizvođač platio više za tu razliku, bi poskupilo mlijeko. I sada, kada gledamo povratno, sve ovisi o potrošaču, da li će on tu bocu vratiti u sustav ili ne. A u istom pravilniku uvela bi se i naknada za povrat manje ambalaže od 0,2 litre, znači 2 deci. Vrlo zanimljivo. Eto, izrazili smo i večeras svoje stavove na određene teme. Hvala lijepa svima koji ste zvali. Imate li prijedlog na temu, pošaljite na stav@mreza.tv, pogledajte emisiju u reprizi ili na www.mreza.tv. Ponovo smo na YouTube kanalu. Hvala lijepa svima, pozdrav od programsko-tehničke ekipe. Vidimo se i sutra u isto vrijeme, na istome mjestu, naravno sa dvije potpuno drugačije teme. Želimo vam ugodnu i laku noć. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.